Nisu zvukovi tokarskog stroja jedino što odjekuje dvorištem obitelji Martinić iz Garešnice. Ovdje se mogu čuti i gajde, dude, istarske sopile i drugi instrumenti koje izrađuje gospodin Vjekoslav. Ovaj glazbeni pedagog glazbom se, kako kaže, zarazio u djetinjstvu. Nekako mi je taj odvukao, taj prirodni zvuk glazbala koji u stvari možete ubrati negdje, bilo gdje u polju, komad trske i napraviti jednu običnu sviralu i to već dobro svira. Za postizanje dobrog zvuka potrebne su godine iskustva i dobro istreniran sluh. Važnu ulogu, naravno, ima i drvo. Najviše rabi trstik u drvo šljive ili trešnje. A ono, velim, nije to komad nekog namještaja ili neki stolac, pa sad idemo to napraviti pod nekakvoj mjeri, pa ćemo to zalijepiti ili ćemo prišarafiti. Nešto, nego ovo baš treba. Ovo je ipak glazbalo koje treba svirati, koje mora imati svoj određeni zvuk, a tek zvuk čujemo onda kad u stvari nešto i napravimo, kad ga već izradimo, onda kad probamo odsvirati, onda čujemo u stvari koja je to i boja zvuka i kako će glazbalo u principu zvučati. Vjekoslav je učio od starih majstora, od kojih većina danas nije živa. Danas je on taj koji prenosi znanje mladima kao predavač na seminarima koje organizira Hrvatska matica iseljenika. Ono što je bitno, recimo, kod samih tradicijskih glazbala nije sad da mi moramo baš ovako odsvirati, nego je to u stvari moć svakog svirača da odsvira neku skladbu ili nekakvu melodiju na neki svoj način. Jer i ti stari svirači su u principu bili sami, oni su bili stalno solisti, oni su bili ti koji su svirali u kolima, oko crkvi, oko događanja, sve se vrtilo u stvari oko njih. A kod obitelji Martinić sve se vrti oko glazbe. Glazba je njihova strast, hobi, a malo po malo pretvorio se i u obiteljski posao. Sa 9 godina sam počela svirati tamburu, tako da je glazba usko vezana uz moj život. A onda sam u svojoj, neću reći kojoj godini, upoznala svog današnjeg supruga Vjekoslava. I prvo je bilo ljubav na sveži spaja, nakon toga glazbu na sveži spaja. I evo, zajednički smo zavoljeli tradicijska glazbala. Moram priznati da nismo puno znali o tim svim glazbalima. Krenuli smo po seminarima, pogotovo on. Nekako ljubav koja se rodila prema tamburama, rodila se ljubav i prema gajdama i svim tradicijskim glazbalima Hrvatske. On ih je naučio sve svirati i čak izrađivati na neki način. Danas nam je to kao nekakav poziv. Poziv kojem ni njihov sin Filip nije mogao odoljeti. Instrument po instrument i Filip je gotovo došao do broja 30. Pa mene je privukla ta prva ljepota različitih zvukova, različitih nekih tonova. Mene je to privuklo, pa onda neki zvukovi iz prirode i, kažem, samo po sebi ta ljepota pojedinog instrumenta koja me jednostavno oduševila i htio sam to naučiti, jer ipak hrvatska tradicija koja se konačno vratila nazad, koja je bila jedno vrijeme izgubljena pa se vratila nazad i treba ju pokrenuti i mi ju pokrećemo i vraćamo ju nazad. Filip je već kao osmogodišnjak plijenio pozornost i oduševljavao gdje god se pojavio njihov obiteljski sastav Trio Martinić. Njegov prvi i jedini izbor za srednjoškolsko obrazovanje bio je odjel za narodne plesove u školi za klasični balet. Pa mene te neke druge stvari nikad nisu zanimale. Zanimalo me samo ovo. Neke stvari o tim instrumentima, pojedinosti, znat napraviti, znat odsvirat. Mene to više interesiralo i ne znam, pokušavamo to sve na što više mladih preniti. Svaki slobodni trenutak članovi Trija Martinić iskoriste za osmišljavanje novih koreografija i glazbenih aranžmana. Da nismo obitelj, vjerujem da bi bilo teško. Teško je nekom razumjeti odlaske na seminare, odlaske van Hrvatske, strahovito puno nastupa, putovanje i svega toga ne bi mogli vjerovatno to tako uspješno raditi da nismo zajedno. Pred najmlađim članom Trija Martinić slatke su muke. Hoće li jednoga dana plesati u ansamblu Lado, svirati u tamburaškom orkestru, raditi koreografije ili predavati, još ne zna.
No jedno je sigurno, pred njim je svjetla glazbena budućnost.